Dobar dan svima želim. 5 minuta, sasvim dovoljno. Ako je neko htio, mogu se pridružiti. Ako ne, svako se ovaj webinar snima, tako da će imati priliku ako želi naknadno pogledam preko našeg YouTube kanala. Prvo, hvala svima što ste izdvojili vreme da poslušate webinar u TeamCAD organizaciji na temu Revit BIM implementacije. Moje ime je Vuk Vukanić i po struci sam građevinski inženjer, već duži niz godina sam u TeamCAD-u kao application inženjer, nedavno na pozicije tehničkog direktora i držat ću vam ovaj... Samo vas molim ako možete da mutujete vaše mikrofone. Hvala unapred. Agenda ovog webinara je ukratko par reči o nama, TeamCAD-u, zatim uvod u generalnu uvodu BIM, šta je BIM implementacija, BIM standardi, TeamCAD uloga u podršci u okviru nekog procesa implementiranja BIM-a na nivou projekta ili organizacije i na kraju pitanje i odgovori. Sve ovo bi trebalo da traje ne duže od 45 minuta. TeamCAD je Autodesk partner u Srbiji i regionu, već duži niz godina smo vodeći što se tiče prodaje, broja zaposlenih, prometa ka Autodesku, broja klijenata i raznih nagrada koje smo dobili, što ovde vidimo na ovom slajdu. Usluge koje TeamCAD pruža svojim klijentima su podeljene na 3 grupe, to je prodaja softvera, kako Autodeskog, tako i od drugih vendora, zatim edukacija koja je u glavnoj meri se odnosi na kurseve, webinare i razne implementacije, konsultacije u pogledu inženjerskih, odnosno softverskih programa i na outsourcing uslugi u vidu BIM modelovanja, kako arhitektonskog, tako građevinskih ili mašinskih instalacija ili ostalih dodatnih potreba klijenata i naravno razvoj nekih naših web aplikacija i customizovanih rešenja kako za upravljanje nekim informacijama, tako i za unošenje i tome slično. Duži niz godina smo prisutni na tržištu, samim tim imamo i velik broj akreditovanih instruktora, održanih kurseva i veliki broj samih polaznika. Gore vidite neke od poznatih softvera kao što su AutoCAD, Revit, Inventor, 3D Max, s koje redovno održavamo kurseve i više o tome možete i da se informišete na našem sajtu ukoliko ste zainteresovani. Lokacije na kojima vršimo obuke su, imamo kancelariju u Beogradu, tamo nam je sedište, imamo kancelariju u Novom Sadu, takođe vršimo obuke online, a i idemo i na zahtev klijenta u kancelariju on-site, odnosno na teren na kancelariju klijenta. Što se tiče BIM implementacije, prvo da vidimo zašto bi neko u stvari uopšte ušao u ovaj prilično bolnu proceduru. Ovde su istaknute 3, po meni, najznačajnije razloga. Jedan od tih je u stvari broj zahteva za projektima koji će se raditi u BIM okruženju i po BIM principima će sve više rasti, a implementiranje je BIM procesa zahteva da se u stvari izdvoji vreme kako bi se ljudi obučili i kako bi primenili taj novi pristup projektovanju i samom radu na projektu, pošto ovo nije analogno prelasku sa rapidografa na CAD, već iziskuje kompletno promenu pristupa izradi projekta i međusobnoj komunikaciji i razmjeni informacija između učesnika u projektu. Samim to vam je u stvari sistematičan pristup proizvodnji informacija i razmjeni informacija između učesnika. Znači kome, koja informacija je napravljena, koju je napravio, čemu ta služi informacija, kad će taj neko da je koristi, to sve treba da bude, možemo reći, na neki način definisano unutar ovih BIM procesa. I u stvari omogućavam vam ekonomičnost u vidu proizvodnje informacija, znači znamo ko će da je proizvode i kome će ta informacija i kom trenutku da zatrebe. I ovaj treći razlog je to što će od 2028. godine infrastrukturni objekti u Srbiji biti zahtevani da se rade koristeći BIM tehnologije. Sad šta će to tačno da donese sa sobom, koji će tu zakonske regulative biti obavezne, to ćemo tek vidjeti kad dođe vreme. Ne znam da li ste vidjeli ovu sličicu, ali ako ste se nešto slično ovome, verovatno ste primetili, ovo vam u stvari ilustruje očekivanja raznih učesnika tokom životnog ciklusa projekta. Od klijenta pa sve do dokumentacije procesa i na kraju kako je klijentu naplaćeno. Naravno, ovo je malo karikirano, ali ilustruje se u stvari to da učesnici u projektu međusobno imaju poteškoća u komunikaciji, pogotovo kad su u pitanju složeniji projekti, kad oni duže traju. Transparentnost procesa nije postignuta, da kažemo, na nivou koji bi mogao biti, a obzirom da su se tehnologije razvile do te mere, razvoj tehnologije nam je u stvari omogućava nam da ova očekivanja na neki način opravdamo, dokumentujemo i da promenimo u stvari ovaj šematski prikaz međusobne komunikacije. Šta je od presudnog značaja da bi BIM implementacija uopšte bila nekako uspešna? Obzirom da smo mi bili uključeni u par ovako nekih projekata, kako BIM implementacija, tako i Revit implementacija, primetili smo da dugoročni ciljevi, znači, moraju biti jasno definisani i moraju biti definisani na nivou organizacije od strane višeg menadžmenta i moraju biti definisani na taj način da mogu da se proprate kroz vremenski, znači moraju biti definisani neke prekretnice, trenuci u kojima ćemo moći da procenimo da li su ovi ciljevi ispunjeni, da li treba ih korigovati, da li nisu adekvatno definisani, ali mora biti isto top-down pristup, mora biti presubantan. Menadžment treba da predvodi ovu promenu i ne može se očekivati da od entuzijasta koji su, kažemo, projektanti, na primjer, ili neki koji žele da implementiraju promenu, da će to uspeti bez obzira na njihovu želju i uključenost. Bitno je formiranje tima sa ulogama i odgovornostima u strateškom smislu. Ovo se odnosi na izdvajanje ljudi iz organizacije i imenovanje, dodeljivanje im određenih zadataka, odnosno određenih uloga. Da će to biti menadžer, koordinator, modelar, ali da to bude jasno svim ostalim zaposlenima da je taj tim određen, taj tim ljudi određen da krene sa implementiranjem BIM procesa, razvojem razvojem ovih standarda i dokumentacije i da se taj tim nakon nekog perioda ne vraća starim navikama, odnosno da se ne vraća na stare pozicije. Ne može, nije dobro pola-pola, to je možda i paradoks koji ću kasnije spomenuti. Akronim BIM možda se pročita uglavnom na, možemo čitati na tri različite načine. Da li će to biti Building Information Model, to vam je sam model ili možemo reći, ne možemo reći sam fajl, ali recimo skup fajlova koji predstavlja celinu vašeg objekta sa zadržanim relevantnim karakteristikama u zavisnosti od toga šta je to što je neophodno, odnosno to što su zadati ciljevi. To vam je model. Imamo Building Information Modeling. Ovde se, ovo se odnosi na sam proces generisanja ovih informacija. Dakle, na koji način će biti ucrtan zid, biti ucrtana vrata, šta će ti elementi od informacije da sadrže u sebi i zašto. To je sve se odnosi na Information Modeling, proces generisanja modela informacija. I imamo ovaj treći, to je Building, ja sam stavio da sad u zagradu, Information Management, pošto je ovo možda malo širi pojam Information Management, ovo se u stvari odnosi na upravljanje informacijama koji su u prethodnom delu izgenerisane, kreirane, šta ćemo s tim informacijama dalje da radimo, na koji način ćemo da ih dalje iskoristimo, kako ćemo ih ažurirati, da li će biti nekih izmjena, šta će se dešavati tokom životnog ciklusa objekta u fazi recimo eksploatacije, u stvari i razlog zašto ga izvodimo. Dakle, upravljanje samim informacijama. Sad, da bi mi imali te neke informacije sa kojima bi, i podatke sa kojima bi mogli da bi nam bile od koriste. Potrebno je da eliminišemo nepotrebne podatke i da znamo tačno one koji su nam potrebni i na koji način, odnosno u kom obliku su nam potrebni ti podaci. Kako će oni biti strukturirani da bi se dalje oni u celom ovom procesu koristili. Ovi zahtevi, odnosno BIM requirements ili BIM zahtevi ili su u stvari direktno potiču u stvari od rezultata koji je vama potreban. Dakle, od namene vašeg BIM modela i celog procesa zašto u stvari implementirate BIM, će u stvari i doći ovi zahtevi. Ovo u stvari govori o tome da planiramo u zavisnosti od cilja koji treba da postignemo. Ovo je možda i ključna stvar u celom ovom današnjem predavanju jeste u stvari da u zavisnosti od vašeg cilja tako treba da bude, početak treba da bude informisan. Sad počinjemo naravno sa generisanjem ovih podataka koji će vam izgraditi ovaj BIM model. I pre nego što se krene sad sa daljim obradom ovih podataka, da li će to biti manualni ili automatizovani procesi, neophodno je da se podaci na neki način, kažemo da su validni, da su potrebljivi za dalje korišćenje, dakle da imaju strukturu koju su zahtevima propisani i jednostavno možemo onda krenuti sa ovim daljim procesima, onda smo sigurni da su podaci ti koji su nam validni i da mogu da se koriste dalje ovim procesima koji su manualni ili automatizovani za proizvodnju dokumentacije koja će biti u raznoraznim formatima, da li će PDF, DVG, Excel, IFC file format koji će sadržati informacije, znači imamo podatke koje transformišemo u informacije za dalju upotrebu koja će biti, da li će to biti za kvantifikaciju, za planiranje i izvođenja, da li će biti za tendersku dokumentaciju, da će generisanje crteža, sve su ovo validne namene BIM modela. Kontrola kolizije i tome slično. Možemo isto tako podeliti celokupno ovu BIM tehnologiju, BIM pristup, možemo podeliti na dva dela. Na deo koji je se odnosi na tehnologiju i na proizvodnju informacija, proizvodnju podataka, da li će to biti korišćenjem raznoraznih softvera, da li će to biti skeniranjem na terenu, da li će to korišćenjem informacije sa senzora. To su sve podaci koji treba da, recimo, uđu u naš BIM model na neki način i procese koji predstavljaju protok informacija, kad koji učesnik i na koji način dobija pristup ovim podacima sa ciljem da ih koristi u svoju svrhu da bi izvukao neku informaciju. Da li će to biti crtež, rekao sam, specifikacija i tome slično. E sad, ovi procesi su ključna stvar u celoj priči, jer s tehnološke strane vrlo brzo se savladaju ovi delovi, u smislu korisnik nauči da koristi Revit, da koristi 3D skener, relativno lako se instaliraju senzori, ali pitanje se postavlja kako će sad ti podaci dalje biti u celom procesu biti korišćeni. Ostali korisnici, učesnici na projektu treba da znaju namenu ovih podataka, da li su oni validni, da li su u toku, su publikovani, podeljeni i u kom trenutku samog tog projektnog procesa će doći do razmene podataka. I sa te strane nam standardizacija znači u velikoj meri. Oni će vam reći na koji način će se informacije kretati iz statusa u toku, podeljena, publikovana, potrebna za reviziju, arhivirana, tome slično. Znači, sad kad kažemo podatak, to može biti bilo šta, znam. Može biti 3D model podzemnog dela ili samo temeljnog dela jedne lamela i jednog objekta. Znači, to će vam biti jedan podatak, odnosno jedan model koji sadrži određeni broj podataka i ako mi kažemo u našem procesu, u tom i tom, kažem u trenutku, ne mislim vremenski trenutak, nego kažem trenutak kada su ispunjeni određeni uslovi. Dakle, neko je pregledao, odobrio i podelio ovaj podatak sa timom kojima taj podatak sad dalje treba, da li su to arhitekte, da li su to instalateri ili ostali učesnici, ili će to biti potencijalni izvođač koji će da kaže da li je taj način projekta u stvari podoban za način na koji će oni izvesti taj objekat ili treba nešto se projektuje. Dakle, način na koji informacija dolazi do ostalih učesnika, o tome nam govore ovi procesi. Imamo, kad gledamo celokupan proces od početka projektovanja do eksploatacije, imamo razne učesnike. Ja sam ovde izdvojio samo par, samo kako bi ilustrovao jednu stvar. A to je da sama BIM implementacija nije nužno da bude na nivou celog projekta, već je moguće izdvojiti ih od organizacije do organizacije. Znači, projektant nezavisno od izvođača, vlasnika i ostalih učesnika može da primeti da postoje određene namene BIM pristupa koji bi eventualno omogućile kako povećanje efikasnosti, eventualno smanjenje troškova, proširivanje svog portfolija u smislu usluga koje nudi. Znači, može biti ograničeno implementacija može biti ograničena na organizacioni nivo, na firmu, na kompaniju, i može biti izuzeto od ostatka učesnika. I svaki od ovih učesnika može naravno implementirati neke BIM pristupe nezavisno od ostalih učesnika. I to je skroz, da kažemo, validan pristup. Nema ništa pogrešno u ovome. Naravno, ako ostali učesnici jednostavno nije ugovornom dokumentacijom tako definisano, jednostavno nemaju podsticaja ili razlog da koriste BIM pristup, nemaju resursa ili nemaju znanja ili bilo koji razlog, nema razloga da izdvojeni BIM bude samo na nivou organizacije. I druga varijanta jeste da BIM bude implementiran na nivou projekta, da li će biti u određenim trenucima ili određenim fazama, bilo od konceptualnog do održavanja ili tokom celog, sve od ovog jeste validno, bitno je samo da se specifičnu namenu naravno definišu zahtevi i uslovi i dokumentacija koja će da opiše sve ove elemente, učesnike, procese, šta je rezultat, zašto se to nešto radi i na koji način će međusobna komunikacija biti izvršena. Na ovom ovde slajdu su vam u zavisnosti od faze, planiranje, projektovanje, izvođenje i upravljanje objektom, naznačene neke uobičajene namene, BIM namene, i ove koje su markirane tamnim jesu u stvari neke osnovne namene BIM modela, a to je jednostavno kreiranje BIM modela za cilj koordinacije između ostalih struka, generisanje ovih crteža i specifikacija i predaja tog nekog BIM modela kasnije za fazu tenderisanja i potencijalnim izvođačima. Sad kad se vratimo na ovaj ovde slajd, možemo isto napomenuti da sa tehnološke strane i proizvodnje informacija ovaj deo se u stvari odnosi na to koje će to biti informacije sadržane u modelu. Da li će to biti 3D informacije, pričamo o tome, to su informacije vezane za geometriju samih elemenata, da li će to biti 4D i 4D informacije, to je dimenzija koja dodata u stvari vreme, da će tu biti dodato 5D u smislu cene, 6D se odnosi na održivost i 7 na upravljanje samim objektom. I govori nam o tome koji će, na kom nivou, u kom nivou detaljnosti će biti taj model i model informacije izgrađen. Da li će to biti neki konceptualni ili detaljni. Ovde se govori ne samo o detaljnosti na nivou 3D informacija na geometrije, već i to koliko će detaljno biti opisane neke takozvane metadata, koji je stub, koliko sadrži armature, koja je armatura, šta će dalje, koja je marka betona. Znači, to su sve informacije koje možemo reći da nisu vezane za geometriju, a opet vezane su za sam taj element i recimo materijal ili vrata koja će biti ugrađena i tome slično. Kad će biti ugrađena, u kojoj fazi. Govori nam, u stvari, ovo nam govori koji podatak, koji tip podatka treba da sadrži element i na kojem su nivou detalja ovi podaci. A procesi nam govore o tome koji će u stvari standardi biti primenjeni za međusobnu kolaboraciju i komunikaciju između učesnika. Da li su to, ko govorimo o nivou 0, govorimo o klasičnom, standardnom, uobičajenom pristupu gdje je svaki učesnik manje više, ne kažemo, ne možemo reći izolovan, ali ne radi u skladu sa nekim propisanim standardima, ne radi na nekom centralnom modelu, ne vrši se kolaboracija u smislu centralizovane baze podataka sa koje će svi učesnici izvlačiti podatke u cilju dobijanja nekih informacija. I onda govorimo o nivou 1 i 2 koji, odnosno ajde, nivou 1, gdje se polako pojavljuju standardi koje nam opisuju o tome kako će taj podatak biti tokom svog životnog ciklusa, kako će se baratati sa podacima tokom životnog ciklusa, odnosno ciklusa projektovanja. I zatim dolazimo do nivoa 2 gdje dolazimo do te neke common data environment i centralizovane baze podataka gdje imamo određene univerzalne, odnosno standarde, možemo reći, imamo standarde koje mogu biti na nivou organizacije i imamo standarde koji će biti na nivou međunarodne organizacije koja je te standarde o obimu već propisala, pa ukoliko su standardi organizacije kompatibilni i uveli smo neko zajedničko informaciono okruženje ili common data environment, već možemo reći da se nalazimo na nekom nivou 3 i sve što treba odavde da zadržite jeste da su procesi, odnosno ovi nivoji BIM-a govore u najvećoj meri o standardima komunikacije i razmjeni podataka na nivou projekta. Znači, šta je primenjeno? Ne toliko o tome koji su podaci unutar samih elemenata. U suštini, što to dijagram govori o tome da primjena ovih inicijalnih statusa, odnosno nivoa, ne doprinosi nekom velikom boljitku i benefitima koje donosi za razliku od ovih viših nivoa. Dakle, što je primjena BIM procesa na nivou projekta veća, to će i benefiti biti veći. To je jednostavno ovaj dijagram prikazuje. Znači, ovaj ovdje donji deo jeste, krenuli smo da koristimo BIM, naš opseg korišćenja BIM-a svodi se na izradu 3D BIM modela, koje na nivou organizacije koristimo za generisanje osnova, preseka i specifikacija, jednostavno grafičke dokumentacije i specifikacije, na primjer, materijala. Tu je, recimo, najniži povrat uloženih sredstava. Pa onda sljedeći je, ukoliko smo implementirali na nivou organizacije i neko centralizovano okruženje koje će da koristimo na nivou kompanije, gdje znamo način na koji će biti strukturirani podaci unutar naših BIM modela, koje ćemo standarde primjenjivati, koje smo, na primjer, razvili unutar kompanije za naše interne potrebe. Tu je taj neki drugi deo, drugi nivo, i treći nivo je, počeli smo da primjenjujemo standarde propisane od međunarodne organizacije za standardizaciju ili ISO, i to primjenjujemo tokom celog našeg projektnog ciklusa i namećemo to ostalim učesnicima projektu ili i ostali učesnici projektu isto koriste isti ovaj pristup. To je neki taj treći nivo. Isti ovaj dijagram koji u stvari opet ponavljam govorio o standardizaciji podataka i protoku informacija tokom životnog ciklusa. Ko treba da zahteva primjenu BIM procesa u projektu? Ako se vratimo na one dve varijante, jedno je na organizacijalnom nivou, to bi trebao da bude viši menadžment ili vlasnik firme ili neko ko vidi potencijal u primjeni ovih tehnologija kako za postojeće poslove ili namene ili rezultate koje treba da postigne, tako i za recimo proširivanje svojih usluga koje nudi klijentima, ili sa druge strane investitori ili klijenti koji zahtevaju od ostalih učesnika da se određeni projekat vrši primjerom BIM tehnologije, kao što će biti strane recimo države, državni projekti, treba, ono što sam napomenuo u početku, 2028. bit će u nekom obliku potrebno da se vrši nekim BIM tehnologijama. Kako je trenutno stanje u regionu? Ja sam ovo napisao par ovih nekih neke stvari koje sam primetio, što možemo reći da ne važi baš za sve, naravno, zato što jednostavno neki su odmakli više, neki su manji, ali ovo je neki, po meni, uobičajeno na šta nailazimo. Znači, nema što tiče tih zahteva, procesa i uloga. Zahteva nema što se tiče sa neke ekstremne strane investitora i nije zahtevano da se radi po nekim određenim pravilima, ali ovo ja očekujem da će se u narednom periodu od 5 do 10 godina drastično promeniti. Kad su procesi u pitanju, imamo termin koji koristimo, to je usamljeni BIM. To znači da se u okviru pojedinog projekta počne se primenjuje BIM od strane nekih BIM entuzijasta koji su savladili softver i vide, aha, hoću recimo da rešim problem koji sam imao na prethodnom projektu gde sam imao određene sudare između konstrukcije i instalacija. Zašto to ne bi uradili u sledećem ako već imamo odgovarajući softver? A što se tiče uloga, kao što sam ovde sada spomenuo, postoje ti pojedinci koji smatraju da mogu nekako doprineti efikasnosti i trude se da podignu BIM implementaciju neki viši nivo, međutim to je po meni od izuzetno važnosti je da bude uključen, ne samo odobrenje od menadžera, nego direktno uključen viši menadžment gde će to da se ceni, da se primeti da je to strateški deo, strateška odluka cele firme i da je to jednostavno smer u kome se ide u narednih par godina u budućnosti. Aktivnosti koje bi trebalo da karakterišu implementiranje BIM procesa, ima tu par opet koje sam naveo, to je strateško planiranje i priprema, dakle šta ćemo da implementiramo, čime se naša firma bavi, zašto možemo da koristimo ove BIM tehnologije, kako ćemo da pokušamo implementaciju u prvih godinu dana, koji će to biti namene naših BIM procesa, ko će biti zadužen, sad imamo formiranje tima za BIM, ko će biti zadužen za koje stvari tokom ove faze implementiranja BIM-a, šta ćemo, kako ćemo da ih obučimo, da li neophodno poslati ih na softverske treninge, na treninge i obuku za određene BIM procese, ko će da razvije standarde i razvoj smernica, zatim pilot projekat koji bi trebao da objedini ovaj ovdje deo, dakle, timove, standardizaciju, obuke, da vidimo, se vidi šta je tu, šta je urađeno, šta je potrebno da se doda, koriguje, se integriše taj BIM pristup u projektni ciklus, u smislu vi možete imati veliku organizaciju i deo te organizacije može biti jednostavno projektantski biro, s druge strane imate proizvodnju, ako hoćete samo, ne samo, ajde kažemo, deo pojedine u fazama da se implementira BIM, znači nije neophodno sve odjednom, nego kaže da ćemo, aha, prve godine se implementira BIM koji će za cilj imati generisanje dokumentacije. Druge godine će biti cilj gdje će biti neophodno da se podaci budu strukturirani u IFC file format koji će dalje biti korišćen u te i te svrhe za kvantifikaciju, za planiranje procesa izvođenja, za tendersku dokumentaciju i tome slično. Treba da imamo mehanizam za procjenu ostvarenih ciljeva i korigovanju u skladu sa novim saznanjima. Dakle, prvo treba da vidimo da li smo definisali dobro ciljeve, da li je to nešto je stvarno neophodno, da li ih treba malo korigovati ili kompletno promeniti, da li smo nerealno dali rokove što se tiče ciljeva, da li smo ih podcenili ili podcenili i jednostavno korigovanje za naredni period i naravno revizija aktualnih procesa i unapređivanje. Ti procesi treba da budu namenski formirani, znači ne treba da postoje samo da bi postojali, nego treba da postoje da bi služili nekom višem cilju. Znači ne treba da imate dokument koji će imati 20 stranica u sebi, od kojih će dve biti relativno korisne, a ovih 18 biti totalno beskorisni i u najgorem slučaju sa pogrešnim nekim informacijama. Onda samim tim se ta dokumentacija tih procesa nema nikakvog smisla. Neće biti korišćena. 4 dela, možemo procesi, ljudi, tehnologije i zahtevi. To su ove ovdje dele, 3 dela, ja sam ovdje naveo 3 namjerno zato što sam tehnologiju sam izuzeo iz ovog ovdje mog dela. Tehnologiju manje više najlakše savladati, pa je samim tim bitno skoncentrisati se i fokusirati se na ove preostala 3 dela. Dakle, procese, ljude i zahteve. Pa šta je to što treba u stvari da uradimo? Šta su to standardi, zahtevi i šta su to smernice? Standardi su na neke mere ili norme koje koristimo kao neku uporednu vrednost i definišu nam neki nivo kvaliteta koji treba da bude ispunjen za određenu stvar. Da li će to biti način imenovanja pojedinih fajlova, znači moramo imati, ako nam treba standard za imenovanje fajlova, treba da znamo zašto je neophodan taj standard, da bi ostali učesnici bili upoznati sa time šta nam svaki od tog dela naziva govori o samom tom fajlu. Dakle, da li je to 3D model, da li je to 2D crtež, ko je napravio taj crtež, za koju svrhu je napravljen taj fajl, koje su to podaci koje on sadrži, koja je revizija u pitanju, zašto služe ti podaci, u kom trenutku. Znači, to sve može da bude deo naziva našeg fajla, na primjer. Ako je to nešto nam treba, primjenimo. Ako ćemo koristiti, ako treba da kasnije iz našeg modela podataka na neki način generišemo specifikaciju količine betona za podzemnu etažu, moramo znati način na koji će se to dalje realizovati. Naprimjer, ako mi imamo model koji ima sve lijepo izmodelovano, a nema informaciju o tome da pripada podzemnoj etaži i nema informaciju da je to određena klasa betona, jednostavno mi dalje u procesu nemamo mehanizam da dobijemo informaciju o tome koliko ima stubova u podzemnoj etaži ili u temeljnoj konstrukciji određene klase betona. Tek kad imamo taj podatak, onda možemo da dobijemo informaciju o tome koliko je betona C35 potrebno za, ne znam, za tu i tu etažu ili tako dalje. Moramo znati čemu nam služe podaci, koje su to informacije koje ćemo iz njih izvući, da bi propisali standard koji će reći, aha, svaki stub mora da ima te informacije. Te informacije moraju biti jasno ispisane, znači ne može da piše C25/30 sa nekim razmacima, nego će biti jasno definisano i način na koji će taj podatak tu da piše, kako bi mogli dalje da ga isfiltriramo i koristimo za obradu. Zahtev, nešto nam je neophodno ili obavezan uslov, možemo opet da se osvrnemo na te stubove. Zahtev jeste da svaki stub ima upisanu marku betona od koje je sačinjen, koja etaži pripada, možda čak i fazu koja će biti izveden. To su sve zahtevi koji mogu biti propisani od projekta do projekta. Imamo smernice koje su stvari opšta pravila, principi ili saveti. Što je neka, kao što piše opšta pravila, principi ili savet, nešto što ste dogovorili što ne mora biti nužno ispoštovano, ali je nešto što se u većini slučajeva primenjuje. Sad imamo ISO standarde koji se ne odnose na BIM uopšte, i to je set dokumenata koji je i dalje u razvoju i govori nam o određenim elementima BIM-a. Od koncepta i osnovnih principa, kroz fazu projektovanja, faze upravljanja informacijama, razmene podataka i sigurnost tih podataka u samom procesu. Znači, vi, kao što sam rekao, možemo imati interne koji će se razlikovati od ovih ISO, a možemo i naše interne prilagoditi tako da su u skladu sa ovim ISO 19650 standardima. Ovo su opet osnovne namene BIM modela. Ja se uvijek vraćam na to, jer od namene vam u stvari kreću i zahtevi. Pa neophodno je u skladu sa namenom BIM modela definisati koji su to zahtevi, a možemo u stvari nakon toga definisati određene dokumente kao što su plan sprovođenja BIM-a ili BIM execution plan, namena BIM modela, zahtevi za informacije prema nameni, smernice, kontrolna lista i jako bitno, to su uslovi u ugovornoj dokumentaciji. Sa strane procesa možemo isto definisati, odnosno napraviti odgovarajuće dokumente koje će opširno i sažeto govoriti o tome kako ćemo implementirati ovo zajedničko okruženje podataka, da li će to biti kroz Autodesk Construction Cloud ili će to biti kroz neko drugo rješenje, zatim integrisanje BIM procesa i učesnika projektovnih informaciji, kako će određeni učesnici učestvovati i u kojim trenucima u ovom procesu, I imamo završen pilot projekat, znači vidimo kad se završi pilot projekat da revidiramo dokumentaciju i same procese koji su korišćeni. Sa ljudske strane moramo jasno definisati koje su uloge, koji će biti menadžer, koordinator, koji će biti modelar i kompletno ih izdvojiti iz trenutne šeme organizacije na nivou organizacije. Dakle, ne možete očekivati ovu uspešnu BIM implementaciju ukoliko se ovi ljudi u slobodno vreme ili povremeno bave BIM implementacijom, nego to im mora biti poziv ili zvanje na svom radnom mestu. Da li ćete obuku dokumentovati kroz uputstva ili nekim video zapisima, opet kažemo prema ličnoj preferenciji. Gde početi? Imamo ove delove koje nam govore od namene do realizacije. To su delovi procesa. Sad kako ćemo raditi? Znači, podelit ćemo ih po delovima. Znači, imamo namenu, to vam je BIM use case. Možemo reći da su osnovna namena, koordinacija, validacija, izrada tehničke dokumentacije, crteži specifikacije. I onda na osnovu njih napravimo zahteve. Koji su to zahtevi za izradu modela? Šta je to što treba model da ispuni kako bi mi dobili mogućnost da izvršimo koordinaciju, validaciju, izradu dokumentacije? Na primjer, ako hoćemo da izvršimo koordinaciju između građevinskog modela, koji nema u sebi stolice, nameštaje, vrata i tako dalje, ćemo imati model konstrukcije i model mašinskih instalacija. Moramo imati prvo ta dva modela koja moraju biti postavljena na istu tačku, jer ako nisu postavljeni, ako se ne preklope kako treba, jednostavno onda ni ova kontrola kolizija ne može biti validna. Znači moraju biti i ti svi elementi ucrtani kako bi kontrola kolizija bila validna. Ne moramo imati ucrtane, na primjer, gipskarton zidove, ako je to nešto nam ne treba u ovoj kontroli kolizije. Moramo znati šta sa čim treba da se izvrši, koji element sa kojim treba da se proveri clash. Ako nam ne trebaju elektroinstalacije, možda ne moramo ni da ih modelimo. Ako nam ne treba clash, ako nam trebaju sudari između betonskih, treba nam sudari između betonskih elementa i elemenata grejanja i hlađenja, na primjer. Imamo deo koji se odnosi na planiranje. Jednostavno, plan sprovođenja BIM-a i procesna šema. Sve ćemo vam pokazati kako izgleda. I onda na kraju realizacija, kako ćemo ovo sve da realizujemo. Znači kako ćemo nešto da izmodelujemo, koja je to matrica sudara koju treba da ispunimo, odnosno da proverimo elemente, koje je to zajedničko okruženje koje ćemo da koristimo, a kako ovo sad navedeni dokumenti koji bi bili, recimo, osnovni za početak neke BIM implementacije na organizacionom nivou. Ja ću samo otvoriti na brzinu da vidite kako ovo izgleda. To su jednostavno dokumenti koji ne treba da budu previše opširni, treba da budu jasni i nedvosmisleni. Recimo, za čega koristimo ovaj BIM model? Koristimo ga za izvođenje. Šta je to od čega se pravi ovaj BIM model? Pa pravi se od seta crteža koji je dostavljen od strane arhitekte. Koji su to specifični zahtevi za ovaj projekat? Pa mora da sadrži klase čvrstoće betona, izloženosti, podatke o zidovima itd. Gde su prekidi u betoniranju, radne fuge, gde se šta, granice vodene propusnosti i tome slično. Pa onda imamo plan sprovođenja BIM-a, možda je ovo i najopsežniji dokument od svih, ali isto tako na netu ima više ovih šablona za preuzimanje. Ono što je moj savjet jeste da se ne bojite da obrišete neki deo. Jednostavno, ovi dokumenti su živi dokumenti, u smislu treba da ih pišu ljudi tokom životnog ciklusa projektovanja, a treba da služe ovim ostalim učesnicima da tu nađu informacije koje im trebaju. Zašto nešto radimo? Koje su pretpostavke? Koje su uloge i odgovornosti? Koja je neka struktura ovih učesnika na ovom projektu? Sve ono što vam je nepotrebno, to treba jednostavno obrisati. Obim BIM posla. Šta je to? Koji će to modeli biti? Koji će to biti modeli napravljeni? Da li će biti model arhitekture i konstrukcije objedinjeni? Da li će oni biti razdvojeni? Da li će isto tako instalacije biti objedinjene ili razdvojene? Šta će one da sadrže? Koje će biti upotrebe BIM modela? Koje su softveri koje ćete koristiti na ovom konkretnom BIM projektu? Kako će ti međusobno modeli biti međusobno povezani, da li u neki objedinjeni ili referentni model? Ko će biti odgovoran za svaki od ovih modela? Ko je BIM koordinator? Koji su to autori modela, u smislu kompanije ili organizacije? Sve to može da piše u ovom BIM execution planu, pa način na koji se strukturiraju fajlovi ili podaci unutar nekog objedinjenog okruženja informacija, koja je struktura foldera, gde možete očekivati, pa ko ima pristup ovim folderima i u kom trenutku. Ako je fajl pojavi u folder koordinacije, to znači da su podaci koje on sadrži validne za clash check između ostalih struka koje se takođe nađu u ovom folderu koordinacija. Kad je pređe u publikovanu folder publikovane dokumentacije, to znači da je prošao određeni set provera od strane učesnika kojima je dodeljeno da provere koordinacije zadovolje određene uslove. Pa osiguranje kvaliteta, koji su to hardware i softveri neophodni, verzije o kome se i tako dalje. Šabloni, da li postoje neki Revit template file ili nešto slično. Šta on sadrži, koji su to standard imenovanja pojedinih fajlova, kako se koristi. Sve to može da sadrži ovaj dokument, ali jako je bitno da su te informacije validne i da su upotrebljive. Ne treba preterivati sa kompleksnosti ovih dokumenta. Zajedničko informaciono okruženje. Pa koje ćemo rešenje primeniti i na koji način, i koju ćemo neku šemu ćemo primeniti u vidu razme. To je ono što malo rekao, koje je toku, razmena, publikovano, arhivirano. Ko je zadužen za, odnosno šta svaka od tih predstavlja. A ti smernice, modeliranje, kako ćemo da segmentišemo naše elemente u modelu, da li će biti segmentisane po spratu, da li će biti grupisane po sistemima, koje će podatke da sadrži, kako ćemo da koristimo linkove u ovom našem modelu i tome slično. Jednostavno, način na koji ćete napraviti vaš BIM model, koji su to potrebni nivoji detalja, kako geometrije, tako i informacija. Maticu sudara. Ovde piše koje sa kojim elementima bi trebalo izvršiti kao kontrolu kolizija i da li postoji neki prioritet između njih i jednostavno kaže ako je podovi sa podovima klešaju, ovdje treba se jednostavno upiše broj i tako dalje. I možda za kraj ovaj sekund imamo i ovu procesnu šemu. Isto veoma koristan dokument. Treba malo vremena da se formira. Ali ajde, ako da kažem, ovo je neka, za one koji možda nisu čuli, ovo je ovo je šema koja vam govori o tome koji su to učesnici i na koji način razmenjuju određene podatke. Znači jednostavno to, od investitora dođe zahtjev za ponudu, zahtjev izvodljiv, jeste potrebna spoljna saradnja, pa da zahtjev za ponudu za spoljnu saradnju, a sa leve strane ovako horizontalno su podeljeni učesnici ovdje u projektu. Znači imamo spoljna kontrola, spoljna saradnja, razmena, ovdje su razni učesnici unutar organizacije, u ovom slučaju projektantske, pa kaže kako se u stvari skladišti informacije u kom trenutku, kad se javljaju ovi dokumenti koji će, kad se formiraju dokumenti kao što je namena, bi model, zahtevi, smjernice modeliranja, matrica kolizija i tome slično, gde se skladište i ko ih dalje koristi, na koji način, kad se statusi u toku menjaju u razmeru, kad status menja u toku u status za razmenu, gde se oni skladište, ko je odobrava i ko kaže da je publikovano, ko šalje investitoru na odlučivanje, kad može dalje da se krene sa proizvodnjom, kad može da se kaže ovo je validan BIM model, može dalje da se krene sa generisanjem ove dokumentacije koje bi stvari trebalo da bude, recimo, ta namena BIM modela. To bude u stvari generisanje crteža, specifikacija, tabela za tendersku dokumentaciju i tome slično. To su bili neki primjeri. Imam još par minuta. Hvala vam na strpljenju, što kažu. TeamCAD uloga u nekoj podršci može biti u vidu edukacije u okviru BIM procesa, neki treninzi, konsultacije u delu razvoja neke dokumentacije i proširivanje namene BIM modela na nivou organizacije ili projekta, validacija samog modela, da vidimo da li su ispoštovani kriterijumi koji su zacrtani na početku. Po meni, ovo bi možda bio i neki zaključak, ovo sam preuzeo, nešto slično sam preuzeo sa neta, da sam vidio pa mi se svidalo. Znači, nije vam dovoljno napraviti, nije dovoljno dobro napraviti neku čorbu. Znači, ako vam stigne od povrća, vi ste naručili riblju čorbu, znači neophodno je u stvari da napravite čorbu koja je u stvari i poručena. Tome služe ovi dokumenti koji vam opisuju procese generisanja, odnosno kako ćete napraviti tu neku informaciju, ko je zadužen da je napravi, ko će dalje iskoristiti, zašto vi u suštini pravite, zašto vi koristite, zašto vi trošite to neko vreme da bi napravili informaciju koja će biti zanemarena ili bačena. Nije to poenta. Ja bih vam se još jednom zahvalio na strpljenju i krenuo s pitanjima ukoliko ih imate. Ako nema nikakvih pitanja, ja vam želim prijatan ostatak dana. Pozdrav ljudi!